Sav nered koji vidite na stolu smo napravili radi fotografisanja samo jedne boce vina. A kako to izgleda saznajte nakon špice. Evo krenut ćemo od opreme koju smo postavili. S lijeve i desne strane vidite dva LED reflektora. Radi se o Nangang reflektorima 35x45 cm površine. Otprilike odlični su zato što je izvor svjetla poprilično jednak, svjetlo je difuzno i ono što vidite recimo na boci, to je ova bijela linija, to je refleks svjetla. Ovaj refleks je vrlo važan kod fotografisanja predmeta zato što na taj način oblikujemo predmet, odnosno kroz kontrolisanje tog refleksa mi prikažemo naš predmet. Evo ovdje vidite i s lijeve i s desne strane na boci vidite odsjaj ovih reflektora i boca je super oblikovana. Etiketa nam je ostala dosta dobra, netaknuta i zbog ovih refleksa, odnosno zbog pravilnog rasporeda svjetla, imamo osjećaj dimenzionalnosti boce. Evo tu je otprilike i odgovor kako se fotografišu predmet koje jako reflektuju. Znači mi moramo sa pravilnim izvorima svjetla, evo vidite ovi izvori svjetla su kvadratni, mi moramo s pravilnim izvorima svjetla oblikovati naš predmet da izgleda onako kako mi to želimo, a da pritom ništa što je bitno na predmetu znači ne izgubimo. Evo pogledajte ovdje, etiketa nam je ok, vidimo sva slova, nije nigdje probilo svjetlo, nije ništa. A ovaj pozadinski LED koristimo za dodavanje efekata u pozadini. Evo ja ću sad pomjeriti pa ćemo napraviti snimak preko Canfija koji nam je ovaj put od koristi, a onda ćemo kasnije pokazati i iskomentarisati taj snimak. Evo ja sam izašao iz kadra da ne smetam i okinut ćemo preko Canfija i onda ćemo pogledati kakav nam je snimak koji smo dobili. Evo pogledajte, radi se o stvarno jednom solidnom snimku. Ne kažem da ovo ne može daleko bolje, ovo je samo osnovna neka postavka da biste stekli sliku kako se to otprilike radi. Evo pogledajte, dole sto je stakleni, on nam isto fino reflektuje, dobijemo osjećaj dubine, a ovo je to o čem sam vam govorio. Sad pomjeranjem ovih panela sa strane i njihovim zakretanjem dobit ćemo različite ove linije na boci. Evo sad ćemo to raditi pa da malo ćemo pomjeriti ovaj izvor svjetla kako bi vi vidjeli ono o čemu govorim. Evo nam boce. Evo, pogledajte sad kako ja primičem ovaj izvor, šta nam se dešava. Sad isto možemo i pomjeranjem boce vidjeti kako se refleks ponašaju. Evo ga. Sad smo namjestili autofokus. Etiketa, evo sad nismo dobro okrenuli bocu. Evo da zajedno još iskomentarišemo fotografiju. Evo sad ako pogledate ovaj snimak i vidite ove reflekse i uporedimo ga sa ovim prvim, jasno ćete vidjeti razliku. Evo nam, ovo nam je prvi snimak. Ako pogledate sa strane ove reflekse koje sad pokazujem i reflekse na posljednjem, skontat ćete otprilike o čemu se radi i kako stvar funkcioniše. Evo ovo nam je posljednji snimak. Evo to je to, nadam se da sam bar malo uspio da vam približim koliko je komplikovano fotografisanje predmeta koji reflektuju,
a da ne propustite sljedeći klip, subscribe i zvonce.